Evo, dobar dan i pozdrav svim hrabrim nazočnima i gostima. Zahvaljujem još jednom i organizatoru što me je pozvao na ovaj uvaženi skup. Tema je zahtjevna i višeslojna, a zadatak mojeg predavanja, odnosno uvodnog predavanja, jer ćete imati, nadam se, i mogućnosti čitati kompletno izlaganje i rad u jednom zborniku. Tema je ideologija globalne mobilnosti i pitanje remigracija hrvatskog iseljeništva. Namjera predavanja, izlaganja je ponajprije ukazati na određene globalne teorijske tendencije unutar znanstvenih, političkih, kulturoloških, sveučilišnih krugova koji na jedan način dovode u pitanje sam narativ povratništva o kojem mi govorimo i koje mi priželjkujemo. Treba reći uvodno da migracije kao što je iseljeništvo i pitanje dijaspora kao dio određenog globalnog teorijskog korpusa međunarodnih odnosa koji ima višeslojne naravno dimenzije, sigurnosne, demografske, političke, kulturološke, nije neutralno područje i sklon je naravno i ideološkim upliva i interpretacija. Stoga kad govorimo o nužnosti povratka hrvatskog iseljeništva, moramo imati na umu da sam narativ u ovom trenutku o povratništvu je na jednom nivou globalne razine u znanstvenim krugovima pomalo postao suspektan. Suspektan u smislu da same migracije nisu više shvaćene kao deplasiranje određenih skupina pojedinaca od jedne točke A do B, nego su shvaćene kao sastavni dio nove ideologije globalne mobilnosti. Narativ o povratništvu, o remigraciji o kojem ja govorim, ovisan je o određenim pristupima i teorijama o migracijama. Te teorije, vidjet ćete u radu, su manje više poznate. Riječ je prvotno o mikroindividualnoj teoriji koji zapravo stavlja naglasak na individualnu odluku odlaska iz zemlja podrijetla u drugu. Druga teorija koja se i preklapa je teorija neoklasična i funkcionalna koja na jedan način pogoduje uvoz radne strane snage i iseljene radne snage. 70. godina se jedna teorija vrlo zanimljiva sa kulturalnih studija infiltrirala u taj znanstveni korpus teorije migracija. Riječ je o teoriji neofeminističkoj koja razmatra pitanje odlučivanja, tko odlučuje u mononuklearnoj obitelji, muško ili žensko, o iseljavanju, a do 90. godine ona teorija koja prevladava u poimanju migracija je teorija metodološkog nacionalizma. Teorija metodološkog nacionalizma uzima u obzir klasični okvir za poimanje i za razmišljanje i interpretiranje fenomena iseljeništva i migracije, državu naciju. Znači država nacija onakva kako je koncipirana krajem 19. stoljeća sa određenim teritorijem, određenim autohtonim pučanstvom i sa granicama. Granice shvaćene svakako kao međe, sigurnosne, političke, kulturološke i etničke limite. Teorija makrostrukturalna je jedna teorija koja je proizašla iz neomarksističkih krugova koje zapravo smatraju da pitanje migracije su eminentno pitanje geopolitičke preraspodjele snage, stavljajući naglasak na neoimperijalne hegemonističke
tendencije u svijetu. Sad, kad razmatramo cijeli taj znanstveni teorijski korpus, vidimo da ono što danas prevladava kao narativ u kontekstu kad govorimo nužnost povratka u domovinu, prevladava teorija kozmopolitizma i ideologija mobilnosti. Pa nova paradigma u migracijama, u teoriji migracijama je prava migranata. Znači, riječ je o dovođenju u pitanje i diskreditiranje one teorije metodološkog nacionalizma koja je stavljala naglasak na državu, naciju i na poimanje naroda kao jednu cjelinu koja može biti fragmentirana, segmentirana, znači jedan dio je u iseljeništvu, dijaspori, drugi je na svom autohtonom tlu, ali po metodologiji, znači nacionalističkom metodološkom pristupu, riječ je o jednom narodu koji čini jednu cjelinu. Ono što mogu reći je, malo promatrajući cijeli taj korpus teorijski, možemo vidjeti da transnacionalni pristup koji zagovaraju postojeće škole mobility studies ili migration studies temelje se na samoj kritici metodološkog nacionalizma i sagledavaju iseljeništvo i migracijske tokove kao fenomen globalne mobilnosti i predlažu nadilaženje nacionalnog narativa i teritorijalnog okvira države nacije. U tom smjeru se govori o novoj paradigmi mobility turn, znači taj zaokret mobilnosti koji nastoji terminološki zamijeniti pojam migracije sa mobilnošću, otvarajući prostor za alternativnu političku filozofiju migracijskog fenomena i dovodeći u pitanje tradicionalno poimanje granica. Ako su migracije isključivo fenomenološka deklinacija globalizirane mobilnosti, lišenih svakog identitetskog singularnog traga i korijena, postavlja se pitanje kako se epistemološki iščitava fenomen povratka u svoju domovinu, remigracija, u kontekstu obrnutih migracijskih tokova u obliku povratka u zemlju samog podrijetla. I doista ova semantička promjena u narativu, u rječniku, donosi jednu modifikaciju same našeg poimanja migranta i iseljenika, prikaza koji su povezani sa normalnošću pokreta. Iako migracijska paradigma vidi sedentarni, ukorijeni način života kao pravilo, pokretljivosti omogućuje ukazivanje da je granica sve više smatrana ne kao međa i limit, nego kao asimetrična limita zapravo koja odražava napetost i razliku koja uvjetuje moguća kretanja i njihovu organizaciju. Stoga razvidno je kako malo se pomalo na znanstvenom polju odstupa od paradigme metodološkog nacionalizma
i ide se prema globalnoj paradigmi metodološkog fluidizma, gdje je sve fluidno, gdje je zapravo mobilnost odraz jedne globalizacije, ne samo roba, tehnologije i samih tehnoloških znači postignuća, nego je stavljan naglasak i na fluidnost migracijskih i iseljeničkih tokova. U kontekstu same intenziviranja imigrantske krize i s obzirom na odbijanje suočavanja sa identitetskim i kulturološkim sigurnosnim prijetnjama od strane europske političke klase, vidimo pomalo da određeni medijski krugovi mainstream nastoje i demonizirati i etiketirati fašistom ili rasističkim svaki pokušaj pronalaženih alternativnih rješenja za takve krize, a pretežito preko koncepta same remigracije. Stoga remigracija, iako je konceptualni alat u svim demokratskim znanstvenim građama i migracijski teorijskim, je postala suspektna. Danas u Francuskoj remigracija je popularizirana kao koncept od, naravno, konzervativnijih intelektualaca. Međutim, oni se suprotstavljaju promigracijskoj kosmopolitičkoj utopiji planetarnog jedinstva i postmodernom diskursu u kraju povijesti. Na udaru su svih medijskih političkih krugova, jer nastoje prikazati remigraciju kao jedan od alternativnih pristupa za borbu protiv neoliberalnog tržišnog kaosa. Migranti ga obično, zapravo remigracija kao koncept se koristi kao sinonim za povratak u zemlju podrijetla. Na njemačkom jeziku taj koncept zapravo ukazuje na povratak u svoju etničku zajednicu, bez ikakve potrebne zemljopisne poveznice, a u Kanadi je taj koncept definiran kao povratak imigranata i njihovih potomaka u zemlju podrijetla. Znači, tu je terminološka, lingvistička baza podataka koja precizira da je riječ u principu neutralna. To govorim jer se je krajnje danas koncept same remigracije se izravno ideologizirao i ispolitizirao. Pojam remigracije bi bio zapravo odgovor u određenim konzervativnim krugovima na teoriju, na paradigmu zamjene europskog pučanstva, koji je, po mome mišljenju, jedan realni demografski i identitetski proces od 1945. godine nadalje, a koje sve mainstream europske političke klase nastoji prikazati kao mit i teoriju zavjere. Od tada je pojam remigracija, unatoč tome što se zasniva, rekao sam, na znanstvenim podlogama demografije i studijama o migracijama, etiketiranom kao opasnom, suspektnom, političkom, nekorektnom sintagmom. To nije prvi put da je jedan Orwellov novi govor političke korektnosti infiltrirao jedan dio segment znanosti. Ona ga ispražnjava od svojih realnih značenja, od iskonskog sadržaja, potencirajući iskonstruiranu negativnu konotaciju. Na njemačkom jeziku pojam remigracija, ponavljam, podrazumijeva povratak svojoj nacionalnoj etničkoj zajednici. U Hrvatskoj remigracija znači da svaka ponovna migracija nakon prve migracije u neku treću zemlju u užem smislu znači povratak u domovinu. Nailazimo na dobrovoljne u povijesti i demografije, u povijesti znači migracija, na dobrovoljnu remigraciju koja je bila na djelu gotovo u svim europskim zemljama 70. godina prošlog stoljeća, prije usvajanja samih liberalnih pravnih okvira za obiteljsko regrupiranje, za spajanje, koji su omogućili dolazak i ostanak mnogobrojnih obitelji migranata na privremenom radu iz Magreba i Afrike. Većina radnika na privremenom radu u
iz Magreba, Afrike, primjerice u Francuskoj i Njemačku, dolazili da bi radili par godina u europskim zemljama kako bi stekli ušteđevinu i većina bi remigrirala, vratila se znači, u svoju domovinu. Kad bi stekli ili uvjete za mirovinu ili bi pak već odlučili vratiti se. Nemojmo zaboraviti da do danas postoji i u Francuskoj i u drugim zemljama Europe veliki trend francuskih građana židovske vjeroispovijesti koji se odlučuju vratiti u Izrael, to zvan je taj pokret Alija, dok neke zemlje izravno i pravno reguliraju povratak u domovinu, remigraciju, primjerice prema zakonu Kraljevine Nizozemske. Imigranti stariji od 45 godina imaju pravo na doživotnu novčanu pomoć ukoliko se odluče vratiti u zemlju svog podrijetla. Program remigracije u Nizozemskoj glasi kao kvalitetno rješenje za sve strance koji se nisu uspjeli integrirati u nizozemsko društvo, u navodnicima. U novo vrijeme, početkom 2010. izraelska vlada usvojila je niz mjera za repatriaciju desetke tisuća židovskih Sudanaca i Eritrejaca, takozvani falaša, zajednica preko 6700 povratnika. Povijest je puna presedana u remigracijama, a procesi remigracije nastali su nekoliko puta u suvremenoj povijesti, osobito kako bi spriječili daljnju eskalaciju građanskog rata i etničke vjerske podjele koje su ugrozile stabilnost jedne regije. Tako godine 1947. više od 12 milijuna ljudi raseljeno je tijekom podjele Indije i Pakistana, većinom muslimani, ne bez sukoba svakako, ali što je spriječilo širenje građanskog rata u toj makroregiji. 1962. gotovo milijun Francuza iz Alžira napustilo je Alžir u Francusku nakon mirovnog sporazuma iz Evijana kad je Alžir steklo državnu neovisnost. Danas je u slučaju novih masovnih migracija sa Srednjeg Bliskog istoka kao posljedica rata, pogotovo u Siriji, Iraku, Libiji, politički nekorektno govoriti o nužnoj remigraciji, iako je to u interesu samih pravih ratnih izbjeglica i migranata da se jednog dana vrate na svoja ognjišta. Treba reći da je fenomen ratnih izbjeglica izravna posljedica novih zapadnih neoliberalnih vojnih pohoda, ali je isto tako pogrešno i iluzorno misliti da treba i da se može integrirati u europsko zapadno kršćansko društvo ratne izbjeglice koje dolaze pretežito iz muslimanskih izvan europskih zemalja u ratu. Većina njih sa dubokim psihološkim traumama, duboko povezane sa svojim korijenima i domovinom. To bi zasigurno jednom kada rat završi htjeli se vratiti, sudjelovati u rekonstrukciju njihove zemlje. Ono što treba reći jest da nametnute remigracije odnose se isključivo na ilegalne migrante. Često riječ je o lažnim izbjeglicama. Znači, kada mainstream medije stigmatiziraju koncept remigracije, koji zagovara povratak ilegalnih migranata, nije riječ o sustavnom planskom raseljavanju i prisilnom progonu legalnih migranata, nego ilegalnih. Znači oni koji su problematični na tome području. Dakle, iako sam pojam remigracije se veže za postkolonijalnu povijest, danas kad se pristrano banalizira fenomen migracije i pod utjecajem globalističke ideologije promiče model hipermobilnog migranta, globalnog beskorijenog nomada, remigracija se odnosi na inverziju migracijskih tokova, dakle na dobrovoljni povratak migranata u svoju domovinu. Na drugu stranu, politike remigracije su imperativ svake zemlje sa visokom stopom iseljavanja mlađeg pučanstva i sa brojnom dijasporom, kao što je to slučaj za Hrvatsku, koja se treba usmjeriti, mora se usmjeriti prema povratništvu, remigraciji svojih iseljenika. Remigracija kao pojam i pristup naravno će smetati i nadalje globalističkoj oligarhiji koja instrumentalizira načelo slobode kretanja, roba i kapitala i free trade ideologiju u korist novog bezgraničnog tržišnog modela hipermobilnosti i današnje
uberizacije zamjenske radne snage, prekarijata, bez stalnog boravka, bez ikakvih identitetskih ukorijenih pripadnosti. U tom kontekstu globalnog društvenog geopolitičkog inženjeringa treba sagledavati suvremene migracije kao oblik destabilizirajućeg kontroliranog kaosa. Očito je kako je povratak u domovinu, na vječni povratak ojkosa, zajedničkom domu i korijenima nekada bila uzoriti ideal, a danas postaje zapravo vrlo, vrlo suspektan. Evo, ja se zahvaljujem.